Poštovani gledatelji, dobro vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama, evo što izdvajamo. Nakon što tužiteljstvo Bosne i Hercegovine od Hrvatske traži procesuiranje 14 zapovjednika iz operacije Bljesak, ovih dana bi se trebao održati sastanak premijera, ministra branitelja i vojnih zapovjednika ove akcije. Na brdu Čukur kod Hrvatske Kostajnice obilježena je 30. godišnjica ubojstva ratnog fotografa i snimatelja Gordana Lederera. Poručeno je kako snajperski hitac srpskog agresora nije zaustavio širenje istine o domovinskom ratu. Umjetnički voditelj folklornog ansambla Lisinski Daniel Šota, ovogodišnji dobitnik nagrade grada Vinkovaca za izuzetna ostvarenja u području kulturne djelatnosti. Folklor je njegova strast i ljubav već pola stoljeća. Do 27. kolovoza traju prijave za međunarodni vinkovački polumaraton. Ovih dana trebao bi se održati sastanak premijera Andreja Plenkovića i potpredsjednika vlade Tome Medveda sa vojnim zapovjednicima iz operacije Bljesak, čije procesuiranje od Hrvatske traži tužiteljstvo Bosne i Hercegovine. Tužiteljstvo je Hrvatskom ministarstvu pravosuđa uputilo međunarodnu zamolnicu za pravnu pomoć u vezi 14 zapovjednika koje BiH tužiteljstvo tereti da su sudjelovali u izdavanju naredbi za neselektivno granatiranje i artiljerijsko djelovanje s područja pod kontrolom HV-a po civilnim ciljevima i nebranjenim mjestima Bosanske Gradiške i Kozarske Dubice, pri čemu je ubijeno više civila. Zamolnica je diplomatskim putem u Zagrebu zaprimljena prošlog petka, objavilo je Ministarstvo pravosuđa. Neslužbeno prozvane zapovjednike za sada nitko nije kontaktirao od hrvatskih pravosudnih tijela. Iako se cijeli državni vrh slaže u mišljenju da nema osnove za procesuiranje hrvatskih zapovjednika, postoje razmimoilaženja oko toga kako je najbolje odgovoriti. Dodaju da premijer Plenković zastupa mišljenje da bi postupak trebalo riješiti u redovnoj proceduri kako bi se onemogućilo njegovo ponavljanje. Nije uspio pokušaj da se snajperskim hicem srpskog agresora u snimatelja HRT-a Gordana Lederera 1991. godine zaustavi širenje istine o domovinskom ratu. Istaknuto je to na današnjoj komemoraciji na brdu Čukur kod Hrvatske Kostajnice, gdje je Lederer ubijen snimajući srpske napade na Pounje. Nažalost, snimatelj Lederer je podlegao ozljedama, ali njegovi snimci i danas svjedoče o herojskoj obrani Hrvatske od srpskog agresora, rečeno je na komemorativnoj svečanosti koju su uz spomen obilježje Slomljeni pejzaž zajednički organizirali javna televizija i grad Hrvatska Kostajnica u nazočnosti izaslanika vlade i ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda. Ministar je istaknuo kako je Lederer bio naoružan samo kamerom, ali je cijeli svijet mogao vidjeti kakve je patnje proživljavao hrvatski narod za velikosrpske agresije. Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak upozorio je da ubojice Gordana Lederera još uvijek nisu procesuirane i kažnjenje. Uz spomen obilježje, vijence i svijeće položili su njegova obitelj, izaslanstvo predsjednika Republike, vlade i sabora, javne televizije, zbor ratnih izvjestitelja, predstavnici policije, udruga i mnogi drugi. Recimo još kako je Gordan Lederer iza sebe ostavio mnoge videozapise koji govore o prvim danima domovinskog rata, a poznat je naknadni montažni uradak njegovih ratnih snimaka Banijska praskozorja. I dalje je relativno dobra opća epidemiološka situacija u Hrvatskoj, rekao je ministar zdravstva Vili Beroš,
koji je ustvrdio da je u Hrvatskoj nekoliko županija s povećanim rizikom od povećanja broja novooboljelih. Prvenstveno je riječ o Dubrovačko-neretvanskoj i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Okupljanja i koncerti, ali i obiteljska okupljanja, uzroci su povećanja broja oboljelih od koronavirusa u tim županijama, istaknuo je Beroš, te još jednom pozvao građane na cijepljenje i pridržavanje epidemioloških mjera kako ne bi došlo do pogoršanja epidemiološke situacije u Hrvatskoj. Ministar očekuje i povećanje broja zaraženih nakon održavanja Sinjske alke. Dodao je kako čelnici lokalne zajednice moraju biti prvi na braniku od virusa i poštivanja epidemioloških mjera. Više u pregledu koji slijedi. U Hrvatskoj je u posljednjih 24 sata zabilježeno 246 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrle su dvije osobe, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Na bolničkom liječenju je 189 pacijenata, od kojih je 17 na respiratoru. Ukupan broj aktivnih slučajeva zaraze danas iznosi 1177, a u samoizolaciji je trenutno 4247 osoba. Do jučer je u zemlju utrošeno 3.131.892 doze cijepiva, a cijepljen je 41% ukupnog stanovništva zemlje, odnosno 49,3% odraslog stanovništva. Prema izvješću lokalnog stožera u Vukovarsko-srijemskoj županiji, dvije su nove pozitivne osobe na koronavirus potvrđene PCR testiranjem, a obje su iz Gunje. Novo preminulih od bolesti uzrokovane ovim virusom nema, a hospitalizirane su dvije osobe, dok je u samoizolaciji 203 stanovnika županije. Podsjećamo, Zavod za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije i Dom zdravlja Vinkovci pozivaju sve zainteresirane punoljetne osobe s područja županije koje se do sada nisu cijepile protiv koronavirusa da se odazovu na cijepljenje koje će se provoditi sutra od 17 do 20 sati u sportskoj dvorani osnovne škole Antun Gustav Matoš Vinkovci na Lapovcima. Cijepit će se cijepivima proizvođača Pfizer, Moderna i Janssen, odnosno Johnson & Johnson. Druga doza provodit će se također u osnovnoj školi Antun Gustav Matoš moderninim cjepivom u srijedu 8. rujna od 17 do 20 sati, Pfizerovim cjepivom u srijedu 22. rujna od 17 do 20 sati. Johnson & Johnson cjepivom se cijepi samo u jednoj dozi te nema docijepe. Krajem kolovoza građani Županje će obilježiti Dan grada i blagdan mučeništva Svetog Ivana Krstitelja. Prigoda će biti to da se na svečanoj sjednici gradskog vijeća uz dodjelu priznanja grada, a ove će godine biti dodijeljena i prošlogodišnja jer zbog pandemije koronavirusa prošle godine nije održana svečana sjednica gradskog vijeća, najave i planovi za iduće razdoblje. Budući da je došlo do promjene vlasti na lokalnim izborima, u razdoblju od 100 dana na čelu grada Županje, aktualna vlast je snimala stanje u gradu kako bi se što prije usredotočila na otklanjanje poteškoća i kako bi se započeli rješavati aktualni problemi, koji se prije svega odnose na nezaposlenost koju Županjci navode kao gorući problem. U tijeku je naime i izrada strategije vođenja grada Županje. Aktualna vlast je pozvala građane da se uključe i ispune anketu i navedu što je to što se treba odmah rješavati te koji su infrastrukturni zahvati nužni, kao i što je to što građani drže da čini kvalitetu života u jednom gradu. Dana je više nego dovoljno da se utvrdi da grad Županja, ono što smo više puta proklamirali, je jedan uredan, čist grad sa jednom dobrom infrastrukturom gradskom. Međutim, grad potpuno neprilagođen za gospodarsku djelatnost, potpuno neprilagođen da bi privukao nekog investitora i to su one stvari koje ćemo gurati. Ono što smo napravili, naravno, u ovih nepunih, velimo, 100 dana je da smo išli u rebalans proračuna prvi ove godine gdje smo probali troškove koji su se gomilali, koji su praktično eksplodirali u prvom dijelu godine, njih smo probali limitirati. Potpuno smo otvorili proračun putem transparentnost.hr, tako da zaista ništa ne krijemo, ništa nemamo namjeru kriti, nego se okrenuti jednom drugačijem upravljanju i drugačijem vođenju grada.
Razgovor sa županskim gradonačelnikom Damirom Juzbašićem pogledajte i poslušajte sutra u emisiji Slikom i riječju kroz Županju s početkom u 19:35. I ove su godine povodom Dana grada Vinkovaca zaslužnim pojedincima te udrugama i ustanovama koji su dali svoj doprinos u razvoju grada uručene nagrade i javna priznanja. Jedan od ovogodišnjih dobitnika je i Daniel Šota, čije se ime već dugih 50 godina veže uz folklorni ansambl Lisinski iz Vinkovaca. Stoga ne čudi da je upravo njemu ove godine uručena nagrada za izuzetna ostvarenja u području kulturne djelatnosti. Folklor treba voljeti, poštivati i uživati u njemu. To je najvažnije, reći će mnogi folkloraši, a jedan od njih je i Daniel Šota. Danas umjetnički ravnatelj folklornog ansambla Lisinski, a prije 50 godina tek šestogodišnji dječak koji je samo želio stati na pozornicu i ne sluteći kako će svoj život pokloniti čuvanju tradicije. Ovo je biti nagrada za priznanje svog tog rada, na neki način nagrada za životno djelo. 50 godina je jedna velika cifra, brojka koja nešto govori o svemu tome. I onda se sjećate svih onih dakle, koji su u sklopu toga prošli kroz vaš život i sve te turneje silne, sve probe, sve ono što se događalo u sklopu toga. Svake pa tako i ove godine povodom Dana grada Vinkovaca zaslužnim pojedincima te udrugama i ustanovama koji su dali svoj doprinos za razvoj grada uručena su javna priznanja. Jedan od ovogodišnjih dobitnika je upravo Daniel Šota, kojemu je javno priznanje dodijeljeno za izuzetna ostvarenja u području kulturne djelatnosti. Ponosan sam, u biti ponosan zašto je to nagrada grada Vinkovaca baš. Da je bilo koja druga nagrada, možda ne biti ovako bila koliko je ipak nagrada svog grada koje je to i odaje priznanje za jedan tvoj rad. Kada se sve zbroji i oduzme, folklor nije samo ples, pjesma i sviranje u tamburaškom sastavu. Kulturno-umjetničko društvo su i putovanja koja se ne zaboravljaju, a onda i prijateljstva koja ostaju za cijeli život. Folkloraši su ljudi koji znaju voljeti, ljudi koji su svoj život poklonili čuvanju tradicije, istaknuo je Šota. Osim toga što vam grad daje nagradu, u biti, dobro ste rekli, folkloraši vas razumiju na taj način. Jer u biti, kad sam objavio da smo dobili tu nagradu, u biti, onda su se javljali folkloraši, u biti, svih krajeva Hrvatske koji, eto, malta nema sela da ne znam nekoga tamo koji je u folkloru. I to je to bogatstvo, u biti, to prijateljstvo koje je među nama na neki način. Ali su oni bili isto tako radosni, jer neko je prepoznao tu neku vrijednost bavljenja tom tradicijskom kulturom. Niti jedna pojava u povijesti nije napravila ovoliku štetu kao koronavirus, istaknuo je Šota, koji je ujedno na čelnom mjestu Hrvatskog sindikata hitne pomoći. Gore je nego rat. Rat nas je vratio i bili smo ponosni nakon rata da smo čuvali tu tradiciju i folklor vratili smo se puno čak i jači nego što smo bili. Međutim, ova korona je definitivno napravila jedan veliki nered u svemu tome i bojim se da će ovo prepoloviti. Već sada je prepolovila zapravo sigurno ne samo u našoj županiji nego po cijeloj Hrvatskoj. Ipak, vjeruje Šota, vratit će se folklor na stare staze slave. A na naše pitanje, bi li ponovio sve, spremno uz osmijeh odgovara. Definitivno da, jer sva ta prijateljstva i bogatstvo koje imam, upoznavanje krajeva, upoznavanje gradova, upoznavanje kultura drugih, upoznavanje drugih folklornih skupina, upoznavanje tog naše tradicije, ponovio bi sve. Jer, nastavlja Šota, folklor je infekcija protiv koje ne postoje antitijela. Jednom kada uđe u krv, nema oporavka i ostaje zauvijek. Već po tradiciji svake godine u kolovozu, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava posjeti sugrađane treće životne dobi u Bizovačkim toplicama. Riječ je o susretu u okviru mjere koje grad Vukovar provodi svake godine, a radi se o sufinanciranju prijevoza osobama treće životne dobi s područja grada u jedno od omiljenih kupališta na kontinentu. Tako je od srpnja do konca kolovoza uz simboličnu cijenu od svega 10 kuna osobama treće životne dobi iz Vukovara omogućen odlazak i uživanje u Bizovačkim toplicama. Srpanj i kolovoz najljepši su mjeseci za godišnji odmor. Međutim, vrlo često građani treće životne dobi nisu mogućnosti s malim mirovinama otići daleko od svog mjesta prebivališta. Stoga već šestu godinu zaredom popularno slavonsko kupalište Bizovačke toplice omiljena je ljetna destinacija vukovarskih umirovljenika.
4 autobusa svaki utorak odlazi, znači 200 osoba. Odlaze s tim da svi građani stariji od 60 godina grada Vukovara imaju mogućnost i pravo da se upišu i slobodno mogu doći. Mnogi građani Vukovara treće životne dobi ne žele propustiti lijep provod i ono najvažnije, druženje, za svega 10 kuna, jer ostatak troškova pokriva grad Vukovar svojim starim sugrađanima. S obzirom da grad financira praktično sve, ali smo uveli jednu participaciju od 10 kuna, samo zato da ne bi neko odustajao ili dešavalo se, da se upišu i onda iz kojih kakvih razloga odustaje, onda nam ne bude popunjen autobus, a dosta zainteresiranih imamo. Zainteresiran za druženje uz bazen i valove bio je gradonačelnik Penava, koji se iz prve ruke uvjerio u radost i veselje koje vlada među umirovljenicima, te tako tradicionalno svoje prijepodne proveo uz druženje sa sugrađanima treće životne dobi. Zadovoljstvo naših sugrađana nam je uvijek na prvom mjestu. Ovdje govorimo o našim sugrađanima treće životne dobi. Kroz komunikaciju s njima, kroz suradnju s njima, ovakve dobre stvari proizlaze i to je nešto što smo činili u prošlosti, što ćemo nastaviti činiti u buduće i nadam se kroz te razgovore, suradnju samo nastaviti i unapređivati zajednički život svih nas. Izleti za umirovljenike s područja grada Vukovara sa 60 i više godina starosne dobi organizirani su svakoga utorka tijekom ljeta, ove godine počevši od 6. srpnja do 31. kolovoza. Točno 191 umirovljenik je danas ovdje sa nama. Bio je prije prošli put i 200 njih, dakle puni autobusi, otvoreno poziv za sve, znači koliko ih se javi, toliko praktično ide. A ide ih mnogo, i to svakoga utorka, dana u tjednu koji nije slučajno odabran. Utorak je inače tradicionalni umirovljenički dan za umirovljenike tu kod nas. Imamo tu poseban program za njih, znači animacija i animatori su prilagodili svoje programe upravo umirovljenicima. Tu je bingo, tu su razne nagradne igre i evo, vjerujem da su svi zadovoljni. Zadovoljni umirovljenici, zadovoljan grad Vukovar, koji izdvajanjem sredstava iz proračuna za ovu namjenu nastoji poboljšati kvalitetu života vukovarskih umirovljenika i to u vidu društvenog života te zajedničkog druženja. Za ovu namjenu u proračunu grada Vukovara osigurano je 100.000 kuna. Sport kao rekreacija ili kao vid natjecanja na području grada Vinkovaca u novije je vrijeme osobito popularan. To dokazuje još jedan tradicionalni sportski događaj. Riječ je o međunarodnom Vinkovci half maratonu za kojeg su prijave za sudjelovanje i dalje otvorene. Trčat će se gradskim ulicama, šetnicama uz bosut i to sve po asfaltiranim površinama, što je izvrsna prilika za popravljanje osobnih rekorda prijašnjih polumaratona. Kroz Vinkovce će tako priliku imati trčati svi uzrasti i to unutar 4 utrke, od kojih je najduža utrka ujedno i glavna u duljini od 21 km. Svi zainteresirani mogu se prijaviti do 27. kolovoza. Više o svemu, Alan Mesić. Nakon uspješno završene trilogije, prvog maratona koji je bio organiziran u normalnim uvjetima i drugog maratona koji je organiziran virtualno zbog COVID mjera, na red je došao treći međunarodni Vinkovci half maraton za koji su prijave već otvorene. Nadamo se da će ovaj treći polumaraton dati nama kao organizatorima tu slobodu da ga organiziramo na toj razini koju smo zamislili. Za sad imamo prijavljenih nekih 250 ljudi. Utrka je 4. rujna. Prijave su otvorene do 27. kolovoza na portalu stotinka.hr. Prijave su, čini mi se, sada u nekom iznosu od 140 kuna kotizacije po trkaču. Kotizacije uključuju razne darove od strane organizatora. Prigodni domjenak za sve sudionike te popratni koncert uz još neke druge darove. Unutar te kotizacije svaki trkač u startnom paketu, osim startnog broja, dobija finišersku unikatnu medalju koja je ove godine posvećena Banu Josipu Šokčeviću, koji je rođen u Vinkovcima. Ovaj polumaraton sadrži više utrka, a startat će jedna iza druge s početkom u 17 sati s trga Vinkovačkih jeseni. U sklopu polumaratona imamo još utrka, znači nije samo utrka na 21 km, imamo štafetu 3x7, imamo utrku građana na 5 km i utrku za naše najmlađe na 800 metara. Ruta ovog polumaratona bit će nešto drugačija nego prijašnje.
Ruta je ovog puta zamišljena, znači 100% asfalt, nema ništa makadama, nema ništa trave. Za ove ljude koji žele popraviti možda rezultat svoj osobni neki, ruta će se kretati nešto kroz centar grada, nešto prema Brani, nešto prema Sopotu. Polumaraton je namijenjen za sve uzraste oba spola, a iz organizacije pozivaju da se svi prijave i dobiju jednu lijepu uspomenu. Znači imamo tu i profesionalnih trkača i amaterskih, iz tih razloga smo organizirali ovu utrku građana na 5 km. Na koji se mogu prijaviti rekreativci koji možda nisu toliko fizički spremni za odraditi utrku na 21 km, ali evo mogu odraditi utrku kako bi dobili jednu lijepu uspomenu u obliku te finišerske medalje i samog nastupa na utrci. I na kraju dnevnika ostaje još podsjetnik na najvažnije vijesti dana. Nakon što tužiteljstvo Bosne i Hercegovine od Hrvatske traži procesuiranje 14 zapovjednika iz operacije Bljesak, ovih dana bi se trebao održati sastanak premijera, ministra branitelja i vojnih zapovjednika ove akcije. Na brdu Čukur kod Hrvatske Kostajnice obilježena je 30. godišnjica ubojstva ratnog fotografa i snimatelja Gordana Lederera. Poručeno je kako snajperski hitac srpskog agresora nije zaustavio širenje istine o Domovinskom ratu. Umjetnički voditelj folklornog ansambla Lisinski Daniel Šota, ovogodišnji dobitnik nagrade grada Vinkovaca za izuzetna ostvarenja u području kulturne djelatnosti. Folklor je njegova strast i ljubav već pola stoljeća. Do 27. kolovoza traju prijave za međunarodni vinkovački polumaraton. I dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama uz poziv da i u nastavku ove večeri, poštovani gledatelji, ostanete uz naš program. Do sutra. Doviđenja.